Evo, ja sam zaista oduševljena. Za mene je ovo jedno obrazovno iskustvo koje me stvarno podiglo na jedan viši nivo vještine, viši nivo razmišljanja o poslu, o mojim osobnim ciljevima, o tome kako ja mogu svoje osobne, poslovne, ali i osobne ciljeve ostvariti. I zaista sam oduševljena. Ovdje su, mislim da to svatko može vidjeti na prvi pogled kada pogleda program, okupljeni profesori sa stvarno najboljih svjetskih biznis škola. I to je jedna inicijativa koju treba stvarno pohvaliti, pozdraviti, jer ih nema dovoljno još uvijek u Hrvatskoj. I prvo i prvo kada sam to vidjela, bila sam oduševljena uopće tom idejom i uopće tom organizacijom koja je iza toga, koja zaista, iz koje se vidi da su to radili ljudi koji su MBA-ovci, odnosno ljudi koji zaista znaju kako se nešto organizira i kako se nekakva stvari dostavlja. To moram naglasiti zato što je to stvarno važno kada se čovjek prijavi na nekakvi obrazovni program, da je iza toga adekvatna priprema. A priprema znači da su materijali tu na vrijeme, da polaznik zna koja su očekivanja, koja će biti metoda predavanja i tako dalje. I to je ovaj program ostvario u potpunosti. Dakle, mi čitamo materijale unaprijed, logistički su nam dostupni na jedan jednostavan način, dakle nema nikakvog gubljenja vremena, mi smo svi zaposleni i zaista ne možemo, naravno, trošiti vrijeme na upite, kako, zašto, gdje. Mislim, to stvarno moram naglasiti jer ovaj program je organiziran prvo kao što je jedan najbolji MBA program organiziran ako ga polazite. Dakle, to je prvo, znači tu se moglo stvarno izvući maksimum u tom smislu. I eto, nijedan profesor nije razočarao, ne gleda se na sat, jer u stvari ja mislim da tu svi polaznici dijele sa mnom mišljenje da ti je prosto žao kad završi taj drugi dan, jer bi stvarno mogao još 2-3 sata, još satima biti tamo. Ova metoda podučavanja po kojoj su slavne te najbolje biznis škole, dakle taj case method. Ja sam, evo, moram priznati, na početku malo bila skeptična. Kod nas se uvijek kaže, joj, mi nismo to naučili u našem obrazovnom sistemu, naši mladi profesionalci ipak još uvijek nisu tako otvoreni na diskusiju. Ono što se dogodilo, vjerojatno zahvaljujući organizatorima velikim dijelom, zato što su oni ne samo organizatori, nego naravno i ljudi koji su stručnjaci upravo u tom području i akademici. Dakle, zahvaljujući njima i zahvaljujući tim kadrovima i profilima profesora koje su oni ovdje doveli, mi smo odmah instantno stvorili tu zajednicu učenja, razmjene, diskusije. Ono sve što sam ja sanjala da će tako biti, jer evo, ja sam u stvari studirala u Americi na diplomskom nivou i imala sam vrlo visoka očekivanja, zaista, jer sam već to sve iskusila i bila sam u takvim učionicama okružena ljudima gdje se osjećate malo, gotovo vas je malo možda na početku strah nešto reći, jer stvarno ste okruženi ljudima koji su vrlo sposobni, imaju što reći, imaju što podijeliti. I tu sam, dakle, priznajem, bila kao neka malo skeptik, hoće li se to stvarno tu u našem domaćem okruženju, hoćemo li mi rekreirati tu takvu napetu atmosferu učenja gdje stvarno jedva čekaš da čuješ što će reći tvoj kolega. I evo, zaista jesmo. I to je ljepota ovoga. Ja sam to počela, evo, zvati kao jedan mini MBA. Ja nisam iz poslovnog, kao što znate, nisam iz tog miljea i meni je bilo jako važno da steknem ova znanja. Ja sam shvatila da me koči nedostatak tih znanja u mom razvoju poslovnom. I dakle, ja sam počela taj program zvati mini MBA, već me malo svi zezaju da to nije MBA, da je to jedan ipak executive program, ali evo, ja imam osjećaj da sam ja na jednom MBA bootcampu i zaista sam oduševljena i sa kontaktima i sa organizacijom i sa profesorima i sa svime. Svatko ko dođe na web stranicu Advanced programa in business će odmah biti u startu impresioniran, naravno, kad vidi popis predavača. Čak i ako ne poznajemo te profesore i nismo čitali njihove knjige, prepoznat ćemo institucije iz kojih dolaze. I to je neka garancija kvalitete i vi ćete, naravno, ja sam pomislila, ok, tu staju stvari. Netko ko je uspio te ljude dovesti više ne mora ništa raditi, ne mora se previše truditi oko ničeg drugog, jer će mnogi ljudi htjeti biti tamo da dobiju to znanje i znaju da je taj profesor kad dođe u predavaonu u bilo kojim uvjetima će to znanje prenijeti. Međutim, nije baš tako. U stvari, u executive programima je užasno važna ta jedna određena, ono, da kažem, platforma učenja, learning platform koja se stvori.
I tu stvari ulaze u to tisuću detalja i tu je nešto što je tim, dakle Innovation Institute i Fakultet ekonomije u stvari zaista nadmašimo očekivanja i napravio jednu stvarno fantastičnu atmosferu i niz usluga koji čine ovaj program ono, maksimalno korisnim. Od toga dakle da je sve na vrijeme, da je prostor u stvari vrlo pažljivo probran i nije nekako tipičan program u kojima se tipično mjesto na kakvima se inače odvijaju seminari koji znaju u stvari biti loši prostori, mračni, potiču umor. Ovdje se nalazimo u jednom stvarno fantastičnom prostoru i to znamo da nije slučaj, zato što vidimo tisuću drugih detalja oko kojih su se pobrinuli, da imamo svježa pića i da se ta pića 10 puta na dan mijenjaju, da su uvijek hladna i da imamo jedan prostor da se nakon tih svih intenzivnih ideja i rasprava opustimo, da nam svira muzika dok se družimo i možemo igrati igre ili što već želimo raditi u toj pauzi i to stvarno potiče i to nekakvo upoznavanje među ljudima. Jedan osjećaj ono da smo svi jednaki, došli smo učiti i nije da ćemo sada nekako pred tim svim velikim imenima se svi malo sramiti da ne bi nešto krivo rekli i tako dalje. To je užasno važno za ovakve programe i to je u stvari teško postići. Biznis škole ono stvarno rade na tome da postignu takve atmosfere, imaju pažljivo, imaju recimo organizirane neke fiksne razrede gdje ljudi uvijek sjede na istom mjestu da bi se upoznali, da bi se uopće vjerovali, imali povjerenja jedni u druge i da mogu učiti jedni od drugih. I evo, ja sam se isto sama osobno malo bojala da li ću znati koga tamo i da li ću moći se opustiti i zaista pričati ono što mislim. I evo, to je, taj cilj je postignut tako da ovaj executive program, kako ono, practices what it preaches, vidi se da iza njega stoje ljudi koji su očito stručnjaci u tom području, profesori, i to je važno. Važno je dakle tko stoji, tim koji stoji iza programa. Evo, u tom smislu sam zaista oduševljena i vrlo zahvalna što mogu biti dio ovog iskustva.